Nema veze ko je predsjednik. To je irelevantno. Ćemo staviti peza za predsjednika. Još samo tamo nije bio. A mu damo još jednu funkciju. I nije trebalo puno čekati na odgovor Blaža Peza, koji se zahvalio Vičanu što prati njegov rad. Pezo je pak pronašao, kako ističe, daleko bolje rješenje. Pa evo, hvala gospodinu Vičanu što je primijetio da sam preuzeo njih od odgovornih poslova kako u politici, tako i u poslu. Tijeni visoko mišljenje od sebi, ali bi mu ipak dao bolji prijedlog za predsjednika Goška. To je gospodin Vlahušić, koji na zadnjem u gradskom vijeću briljirao sa idejama kako dovesti sponzore i kako unaprijediti rad nogometnog kluba Gošk, tako da mislim da je Vlahušić dobro rješenje. To je jedna glupa ideja, pa čak i ako je od Peza, malo je previše. A što se tiče funkcija gospara Peza, ja ga nisam imenovao na nijednu funkciju. I on sigurno ne može biti kandidat za predsjednika Goš Dubrovnik 1919. On možda može biti predsjednik nogometnog kluba Croatia iz Mijavaca. Andro Vlahušić bi trebao napraviti čitav niz operativnih zahvata na sebi da bi mogao biti kandidat za predsjednika Goška. S druge strane, Vlahušić spreman te jamči bolje klubske rezultate. Kako ističe, u Dubrovniku bi se pod njegovim vodstvom vrlo brzo igrala prva liga. Pa treba prvo reći da je Gošk već desetljećima u trećoj ligi, da su svi skoro sela ili mali gradići igraju drugu ili prvu ligu i da je to sramota za Dubrovnik. Da je Hrvatska druga na svijetu, da je sa područja Dalmacije i Juga Hrvatske imamo izvanrednih igrača u svjetskim klubovima i da Dubrovnik tavori na dnu zahvaljujući samo lošoj organizaciji. Moja iskustva i znanja u vođenju javnih sustava se znaju. Ako bi skupština društva prihvati za predsjednike, ja ću biti predsjednik Goška Juga i za godinu dana druga, za dvije godine dana prva liga. S obzirom kako se od iduće godine igra jedinstvena treća liga, ostaje za vidjeti može li Gošk Dubrovnik 1919, koji je trenutačno deveti u poretku 18 momčadi treće lige Jug, dohvatiti prva dva mjesta ili će iduće godine igrati u četvrtoj nogometnoj ligi.